poštovani prijatelji. Godine 2014. u 62. godini života sam sa Frastankom Mabićem bio u Svetoj zemlji. Od tada je akt o nenapadanju, od tada sam hađir i uvijek moram jedan od drugome sve najljepše govoriti. Zato je on ovako večeras pričao. Već sam se pomirio da nikada neću ni biti u Isusovoj domu. Ali eto, dogodilo se. Od te sam godine za list Franjinim stopama Franjevačkog svjetovnog reda pisao pred korizmu put križa. Ove godine je to bio šesti. Gojko Jelić je dao prijedlog da se objave kao knjiga molitvenik. Evo, to je to. Ovaj su molitvenik uljepšali svojim umjetničkim djelima. Anđelko Mikulić s križnim postajama u crkvi Gospod zdravlja u Turčinovićima, Rudi Labaš na Širokom brijegu, Srećko Kriste u Masnoj Luci, Ivana Čavar sa svojim križnim putem, put križa na Rumu, kameni reljefi, Ilija Kegelj, Srećko Slišković, Mate Turić, Željko Marić, Toni Marić, Zdenko Galić, Ante Slišković, Grgo Mikulić, Florijan Mičković, Dalibor Nikolić, Boris Jovanović, Ivan Bošnjak. I zadnja je ovoga za ovu godinu, to je pokojni Zvonimir Perko, koji je umro lani 20. ožujka sa kamenom intarzijom, dakle u crkvi Svetog Petra i Pavla u Sovićima. Sveti Franjo i Franjevci protežiraju ovu pobožnost. Sveti je Franjo 1223. slavio jaslice na Grečiju, a 1224. Isusovu muku na Laverni. Pobožnost, tradicija jaslica potječe od tada, a tako isto i put križa, iako je on i od prije i o tome Frastanku dao lijepo govoriti. Put križa bilježi naša mnoga mjesta. Ljudi ga javno štuju i ne samo na Veliki petak i ne samo kroz korizmu. I ova će knjiga Molitvenik stajati u toj svetoj tradiciji. Naš narod voli pobožnost put križa, voli Gospin plač. Ja osobno izrastam iz te tradicije, želim do zadnjega daha u njoj i ustrajati. Hvala Matici Hrvatskoj, ogranak Široki brijeg, njenom predsjedniku Gojku Jeliću. Hvala spomenutim umjetnicima. Hvala na ovom filmu, za kojeg ja nisam znao da je bio ovdje u tekstu. Hvala mom bratu Frastanku Mabiću. Kad vam bude prigoda, upitajte ga, on je tu nadležan, posjetitelj vrt novicijata Hercegovačke Franjevačke provincije. U njem je najviše, zahvaljujući meštru Frastanku, osmišljen put križa Isusov i Svetog Franje. Dakle, u svakoj postaji, dakle, Isus osuđen na smrt, Svetog Franju su osudili i izopćili iz obitelji. I tako u svaku postaju, to je domišljeno, ono, baš prekrasno. A na koncu, u 14. postaji, sve završava sa onim križevima na Kalvariji, praznima, bez tijela i sa Franjevačkim grbom, kojega čini jedna ruka gola sa stigmom Isusova, jedna ruka u rukavu habita, isto sa stigmom Franjina, iz kojih izrasta njihov zajednički križ. To je 14. postaja. Evo ovako, draga braće i sestre, hvala vam svima da ste večeras i po ovakvom vremenu došli na predstavljanje ove knjige Molitvenik.